Hajdi, Johana Špiri, četvrto poglavlje, kod bake. Sutradan opet grano sunce. Petar je došao s kozama, pa zajedno pođoše na pašnjak. Tako je prolazio dan za danom. Idući na pašnjak, Hajdi je pocrnjela od sunca i ojačala, a svaki se dan budila sretna i vesela kao ptica na grani. Kad je stigla jesen i vjetar je sve jače stao puhati planinom, djed jednog dana reče. Danas ćeš ostati kod kuće, Hajdi. Tako malenu mogao bi te vjetar jednim zamahom otpuhnuti u dolinu. Kad je Peter tog jutra čuo da Hajdi neće s njim, sav se snuždio sluteći neprilike. Znao je da će mu bez Hajdi biti dosadno, a izgubit će i obilat ručak. Osim toga, Koze su tih dana bile neposlušne, pa se s njima morao dvostruko mučiti. I one su se navikle na Hajdino društvo, tako da nisu htjele krenuti kad Hajdi nije bila s njima, nego bi se raštrkale na sve strane. Hajdi se, međutim, nije žalostila, jer je uvijek nalazila nešto čemu se mogla radovati. Ipak najradije je išla s pastirom i kozama na pašnjak, gdje je cvalo cvijeće i boravila ptica grabljivica i gdje se moglo toliko toga doživjeti s kozama od kojih je svaka imala svoju osobitu narav. No nju je zabavljalo i djedovo kuckanje čekićem, pilenje i tesanje. S naročitim je zadovoljstvom promatrala djeda kako pravi okrugle kozje sireve, pri čemu bi zasukao rukave i golim rukama miješao sadržaj velikog kotla. Za vjetrovite i dana, Najviše je voljela slušati kako iza kolibe šume i šušte stare jele. Ma što tada radila, morala je od vremena do vremena otrčati onamo, jer ništa ne bijaše ljepše i čudesnije od duboka i tajanstvena brujanja negdje visoko u krošnjama. Stajala bi tada pod jelama i osluškivala i nije se mogla nagledati i naslušati snažnog talasanja i šumorenja. Sunce nije peklo kao ljeti pa je Hajdi izvadila iz ormara čarape i cipele i toplu haljenicu, jer svaki je dan bio sve svježiji i hladniji. Dok bi stajala pod jelama, vjetar bi je propuhao kao tanak listić, no ona bi ipak uvijek doskakutala onamo, jer čim bi začula njegov huk, nije više mogla ostati u kolibi. Zatim dođe prava studen. Peter je hukao od lanove kako bi se ranom zorom penjao na pašnjak. Ali to ne potraja dugo. Jedne noći iznenada zapade visok snijeg, a ujutro se zabijeli čitava planina. Tako da se više nigdje nije mogao vidjeti ni jedan jedini zeleni listić. Mali kozar prestade dolaziti hajdi je začuđeno gledala kroz prozorčić jer je opet počelo sniježiti i krupne su pahulje padale bez prestanka dok god snijeg nije napadao sve do prozorčića a onda i preko njega tako da se ovaj više nije mogao otvoriti bili su zavijeni u debeli snježni pokrivač hajdi se tome radovala trčkarajući neprestano od jednog prozora do drugog da vidi hoće li snijeg pokriti svu kolibu pa da moraju upaliti svjetlo usred bijela dana no to se nije dogodilo sutradan snijeg više nije padao pa djed izađe i poče ga razgrtati i bacati na gomile tako da su oko kolibe nastali snježni bregovi sada su bili slobodni i prozori i vrata i kad su djedi Hajdi poslje podne sjedili kraj vatre svaki na svom tronošcu, djed odavno bijaše načinio tronožec i za dijete, začu se neka lupa. Na pragu odjeknuše koraci i najzad se otvoriše vrata. Bio je to Petar. Pred vratima nije lupao nogama iz nepristojnosti, nego je otresao snijeg sa cipela. Bijaše sav pokriven snijegom jer se morao probijati kroz visoke smetove i prtiti si put te su na njemu ostale velike krpe snijega Prionale su mu uz odjeću i zamrzle se na cići zimi usprkos svim tim teškoćama došao je pohoditi hajdi koju ne bijaše vidio već osam dana dobra večer pozdravi ulazeći primakne se vatri i ne prozbori više ni riječi ali mu je lice blistalo sreće što je tu hajdi ga je gledala i čudila se jer se snijega čim se približio vatri počeo topiti snijeg pa je izgledao kao neki tihi slab no kako je kozi generale upita ga djed sad si bez vojske pa moraš guliti klupu zašto mora guliti klupu djede upita Heidi radoznalo. zimi mora u školu objasni djed Učiti čitati i pisati, kako to ponekad zna biti i poteško, ne pomaže ni kad se guli klupa. Za nije tako kozi generale. Jest, istina je, potvrdi Petar. To počne zanimati Hajdi, pa stade ispitivati Petra o školi i o svemu što se tamo može čuti i vidjeti. No budući da se svaki razgovor s Petrom otezao kao gladna godina, njegovo se odijelo kraj vatre posve osušilo. Uvijek mu je bilo teško misli pretočiti u riječi, a ovog mu je puta to bilo osobito teško, jer tek što bi odgovorio na jedno, već bi Heidi postavila dva, tri posve neočekivana pitanja, na koja je mora odgovarati cijelom rečenicom. Djed je za to vrijeme šutio, ali usta bi mu se često razvukla u osmijeh što je bio znak da sluša. Tako kozi generale, izdržao si vatru. Treba da se okrijepiš. Hajde, večera je s nama. djet će ustajući. Iznese večeru, a Hajdi primakne stolice stolu. Uza zid bila je klupa, djedova rukotvorina. Kako sad nije više bio sam, načinio je ovdje, ondje, sjedala za dvoje, jer je Hajdi voljela biti uz njega, pa išao on, stajao ili sjedio. Tako su sad sve troje imali mjesta da udobno sjede, i Petar je širom razrogačio oči kad je vidio koliki mu komad suhog mesa Čiča stavlja na debelu krišku kruha. Odamno se ne bijaše tako dobro počastio. Kad povečeraše, poče se mračiti i Petar se diže da krene kući. Već na vratima rekavši laku noć i bog vam platio, okrene se i doda. Iduće nedjelje, danas osam dana, opet ću doći, a baka ti je poručila da bi i ti jedanput mogla k njoj hajdi je bilo neobično da bi i ona mogla nekoga pohoditi pa joj ta misao nije izlazila iz glave tako da sutradan čim je otvorila oči izjavi djede moram svakako otići baki jer me ona očekuje predubok je snijeg djet će nato odmahnuvši rukom no hajdi nije odustajala od svoje odluke kad je baka to poručila mora se to i izvršiti i tako ne prođe ni jedan dan, a da Hajdi ne bi ponovila barem pet, šest puta. Moram svakako ići, djede, baka me čeka. Četvrti dan, kad je pri svakom koraku sve pucketalo i škripjelo od mraza i cijeo se golemi snježni pokrivač zaledio, a sunce u svojoj krasoti virkalo kroz prozor, upravo u Hajdin visoki stolac na kojem je sjedila prilikom objeda, Hajdi opet poče uvjeravati djeda. Danas svakako moram baki, predugo me već čeka. Djed ustane, popne se na sjenik, snese debelu vreću kojom se Hajdi pokrivala i reče. Hajde! Djevojčica radosno pohida za djedom u bijeli, blistavi snijeg. Stare su jele mirovale, na granama im je ležao čisti bijeli snijeg i sve na suncu blistalo i sjalo se, tako da Hajdi poskoči od zanosa i stade vikati iziđi djede, iziđi, na jelama je samo srebro i zlato. Djed je bio u pojati i sad je iz nje izašao sa širokim saonicama. Sa strane im je bila pričušćena prečka, a sa ravnog sjedala mogle su se noge pružiti prema naprijed, odupirati se njima o snježno tlo te tako upravljati saonicama. Djed sjede na saonice, pošto je Shajdi obišao jele i razgledao ih, Uze Hajdi u krilo, zamotavši u debelu vreću da joj bude toplo, lijevom je rukom čvrsto privi uza se, a desnom uhvati prečku i otisne se nogama. Sajnke poletješe niz planinu takovom brzinom da se Hajdi učini da leti zrakom kao ptica, pa je glasno klicala. Sajnke se zaustave pred kolibom kozara Petra. Djec skine Hajdi sa saonica, odmuta pokrivač i reče, sad uđi! a kad se stane mračiti, izađi pa ćemo kući. Onda se okrene i pođe uzbrdo vukući sa onice. Hajdi otvori vrata i uđe u malu prostoriju. Učinio je se da je sve oko nje crno. Ugleda ognjište i nekoliko plitice na polici. Bijaše to mala kuhinja. Bila su tu još jedna vrata. Hajdi ih otvori i uđe u sobicu, sve je bilo uzano i tjesno, jer kućica bijaše malena i stara, a ne kao djedova prostrana planinska koliba sa sjenikom na tavanu. Ušavši u sobu, Hajdi ugleda za stolom ženu gdje krpa Petrov prsluk, koji Hajdi odmah prepozna. U kutu je sjedila pogrbljena starica i prela. Hajdi odmah shvati tko je to. Priđe kolovratu i reče. Dobar dan, bako! Evo me, došla sam! Jesi li me dugo čekala? baka podiže glavu i potraži ruku koju joj je hajdi pružila pa kad je dohvati kratak ju je čas opipavala a onda reče jesi li ti hajdi koja je gore kod čiće s planine jesi li ti hajdi jesam jesam potvrdi dijete upravo sam se dosajkala s djedom je li to moguće ruka ti je tako topla čuješ li brigita je li čića s planine sam došao s djetetom Brigita, Petrova majka, koja je sjedeći za stolom krpala ustade, radoznalo promotri Hajdi od glave do pete pa izjavi. Ne znam, majko, je li Čiča sam si išao s njom. To nije baš vjerojatno. Biće da dijete to ne zna. Ali Hajdi odlučno pogleda ženu i reče sigurnim glasom. Znam valjda tko me zamutao u pokrivač i sa mnom se dosanj kao amo. Moj djet! Bit će onda da ima istine u onom što nam je petar ljetos pripovjeda oči, a mi mislile da nije tako, reče baka. Ali tko bi mogao i pomisliti da je tako nešto moguće? Mislila sam da dijete neće gore izdržati ni tri tjedna. A kako izgleda, Brigito? Brigita je u međuvremenu promotrila djevojčicu sa svih strana, pa je mogla točno priopćiti kako ona izgleda? Stasio je kao Adel Hajdin odgovori Brigita. Ali su joj oči crne, a kosa kovrčava kao tobije i čiče. Čini se da liči na njih. Hajdi za to vrijeme nije stajala skrštenih ruku. Obišla je sobicu, svuda zavirila, sve pregledala, pa reče. Gledaj, bako, jedan prozorski kapak neprestano lupka. Moj bi ga djet odmah prikovao čavlom, pa bi kapak čvrsto stajao, a ovako se može i okno razbiti. Gledaj kako lupa. Ah, drago dijete, uzdahne baka. Ne mogu ga vidjeti, ali ga mogu čuti i čujem mnogo toga, a ne samo kapak. Kad puše vjetar, sve se lovi i klopara, pa nam se cijela kuća trese. Sve je već trošno i noću, kad ovo dvoje spava, ponekad se uplašim, jer mi se čini da će se sve srušiti i zatrpati nas. Ah, nema tu čeljadeta koje bi znalo išta popraviti na kolibi. Petar se u to ne razumije. Ali kako ne možeš vidjeti kad kapa klupa, bako? Pogledaj, sad opet lupka. I Hajdi pokaže prstem na ono mjesto. Ah, dijete moje, to ja ne vidim ništa, baš ništa, tužila se baka. Ali ako izađem i širom otvorim kapak da bude posve vidno, hoćeš li onda vidjeti? Ne, neću ni onda. Nitko ne može više ništa učiniti da bih ja mogla vidjeti. Ali ako iziđeš iz kuće na bijeli snijeg, onda ćeš svakako vidjeti. Hajde sa mnom, bako, pa ću ti pokazati. Hajdi uze staricu za ruku i htjede je povući za sobom, jer joj je bilo žao što baka ništa ne vidi. Ostavi me da sjedim, dobro dijete. Meni je tama i na snijegu i na svjetlu koje ne dopire do mojih očiju. Ali na ljeto bako, zabrza Hajdi tražeći uplašeno neki izlaz. Znaš, kad sunce pripeće i kad nam kaže laku noć, kad se planine crvene poput vatre, a žuti se cvjetići stanu svjetlucati, onda ćeš opet dobro vidjeti. Ah, dijete moje, nikad ih više neću vidjeti. Ni plamteće planine, ni zlačano cvijeće. Za mene na zemlji nikada više neće biti svjetla. Nikad više. Na to hajdi, briznu u glasem Jecela je sva očena. Tko ti može pomoći da opet vidiš? Zar nitko to ne može? Zar baš nitko? Baka pokušao utješiti dijete, ali joj to nikako nije uspjevalo. Hajdi nije gotovo nikada plakala, no kad bi jednom započela nije mogla prestati. Starica je sve pokušavala da je umiri jer je joj je bilo žao što mala tako gorko jeca. Najzad treće. Hajde, dobra moja, hajdi. Priđi bliže da ti nešto kažem. Znaš, kad čovjek ništa ne vidi, rado čuje ljubaznu riječ. I ja rado slušam kad ti pripovjedaš. Hajde, sjedi kraj mene pa mi pričaj što radiš tamo gore i što radi tvoj djed. Nekad sam ga dobro poznavala, no ima već nekoliko godina kako o njemu ni od koga ništa ne čujem, osim od Petra, koji ne govori mnogo. Hajdi, sinu, nova misao. Hitro otare suze i reče utješno. Čekaj, bako, ja ću sve kazati djedu. On će znati kako da osvjetli kuću, a i popravit će je tako da se ne sruši. Baka je šutjela, a Hajdio je počeo živahno pripovijedati o životu s djedom, o danima na pašnjaku, o sadanjem zimovanju i o tome što sve djed umije načiniti od drveta, klupe i stolice i lijepe jasle za sjeno labudici i mrkuši, novu veliku vjedricu za kupanje ljeti kao i novu zdjelicu za mlijeko i žlicu hajdi je sve življe opisivala te lijepe predmete koji se rađaju iz komade drveta a pričala je i o tome kako stoji kraj djeda i promatra ga kako radi pa će i sama jednog dana to moći baka je pažljivo slušala i samo bi od vremena do vremena pripomenula čuješ li brigito čuješ što mala priča o čići odjednom Pripovjedanje prekide lupa na vratima i u sobicu upade Petar. Ali kad opazi Hajdi, zastade i raskolači oči. No lice mu poprimi ljubazan izraz kad mu ona doviknu. Dobro večer, Petre! Je li moguće da se već vratio iz škole? Poviće baka izdenađeno. Već mi godinama ni jedno poslje podne nije tako brzo prošlo. Dobro večer, Petre. Kako je s čitanjem? Sve jednako, odvrati Petar. A, tako. Starica će blako uzdišući. Mislila sam da će s vremenom biti bolje, jer ćeš u veljači već imati 12 godina. A što to treba biti bolje, bako? radoznalo će Hajdi. Mislila sam da će nešto naučiti, reče starica. Naime, da će naučiti čitati. Na polici imam staru pjesmaricu, a u njoj ima lijepih pjesama. Već ih odavno nisam čula, a mnoge sam i zaboravila. Nadala sam se da će mi Petar kad nauči čitati, pročitati pokoju pjesmu, ali on to ne može, preteško mu je. Mislim da treba upaliti svijeću, posve se smrklo, reče Petrova majka, koja je dalje marljivo krpala prslug. I meni je ovo popodne prošlo, a da ni sama ne znam kako. Hajdi skoči sa stoličice, pruži žurno ruku i reče Laku noć, bako, moram odmah kući jer se smrkava. I redom pruži ruku Petru pa njegovoj majci, a zatim se uputi prema vratima. Baka za njom zabrinuto vikne Čekaj, Hajdi, ne možeš tako sama, Petar će s tobom, čuješ li? I pazi na dijete Petre da ne bi palo i ne zastajkuj da ne ozebe, čuješ li? Ima li Hajdi debeli rubac oko vrata? Uopće nemam rupca, doviknuo je Hajdi, ali se neću smrznuti. I govoreći to, tako okretno šmugne kroz vrata da ju je Petar jedva stigao, ali baka zakuka. Trči za njom, Brigito, trči! Dijete će se smrznuti, ta noć je! Uzmi moj rubas i požuri! Brigita posluša, no jedva što djeca odmakoše nekoliko koraka uz brijeg, spaziše djeda kako silazi i krepkim koracima stiže pred njih. Tako i treba, Hajdi, održala se riječ, reče on, zavije malo u njezin pokrivač, uze je u naručje i krene uz planinu. Brigita je još mogla vidjeti kako je starac dobro umotao dijete, uzeo ga na ruke i krenuo kući. Vrati se s Petrom u kolibu i čudeći se ispripovije da baki što je vidjela. I starica se čudila i nepristanom ponavljala. Hvala Bogu što je tako dobar djetetu, hvala Bogu. Samo da je još koji put pusti da mi dođe. Tako me razveselila. Kako samo ima dobro srce i kako zna zabaviti svojim čavrljanjem. I starica se još dugo radovala, a kad je pošla u postelju sve jednako je ponavljala. Samo da mi opet dođe. Sad imam još nešto na svijetu čemu se mogu radovati. Brigita potvrdi staričine riječi, a i Petar je kimao glavom i razvlačeći usta zadovoljno govorio. Znao sam ja to! Međutim je Hajdi bez prestanka čavrljala u svoje vreći, no kako joj glas nije mogao prodijeti kroz osmerostruki omotač, djed nije razumio ni riječi pa reče Pričekaj malo, dok ne dođemo kući, tamo ćeš mi sve kazati. Čim je stigao gore, ušao u kolibu i skinuo s Hajdi pokrivač, ona reče. Djede, sutra moramo poniti četić i velike čavle, pa ćemo pribiti kapak na bakinu prozoru. A osim toga jednog moramo zabiti još mnogo čavala, jer kod nje škripi, klopoče i lomi se. Moramo? Zar baš moramo? Tko ti je to kazao? Pitao je djed. Nitko mi nije kazao, to sama znam. odrati Hajdi jer koliba im je trošna, pa kad baka noću ne može spavati, boji se i plaši i misli da će im se sve srušiti na glavu. Baki nitko ne može pomoći da progleda, ona ni ne zna kako bi se to moglo dogoditi. Ali ti ćeš već nešto smisliti. Pomisli samo kako mora da je tužno uvijek biti u mraku, a onda još i strahovati. A nitko osim tebe ne može joj pomoći. Sutra ćemo otići k njoj, je li da hoćemo? Hajdi se pripila uz djeda i gledala ga je s čvrstim pouzdanjem. Starac ju je časak promatrao, a onda reče. Da, Hajdi, uredit ćemo da kod bake više ne lupa. To možemo. Sutra ćemo to napraviti. Hajdi je od radosti skakala po čitavoj kolobi i veselo ponavljala. Sutra ćemo, sutra ćemo. Djed je održao riječ. Sutra dan popodne ocajnkali su se do bakine kolibe, kao i dan prije. Spusti djet Hajdi pred vrata i reče Uđi sad, a kad se počne smrkavati, iziđi. Metne pokrivač na saonice i uputi se obići kolibu. Tek što je Hajdi otvorila vrata i banula u sobu, već je baka kliknula Evo nam, malene, došla je! I od radosti ispusti iz ruke predivo, zaustavi kolovrat i ispruži obje ruke prema Hajdi. Djevojčica joj pritrča, će nisku stoličicu, sjedne i odmah počne pripovijedati o mnogim stvarima i što šta pitati. No odjednom koliba odjeknu od snažnih udaraca, tako da se starica strese od straha i skoro prevrnu kolovrat. Dršćući, ona vikne, a, bože, sve će se srušiti! Hajdi je čvrsto uhvati za ruku i stane tješiti. Ne boj se, bako, to je djeca svojim čekićem, sve će čvrsto pribiti, pa se više nećeš morati plašiti. Ah, zar je to moguće? Je li tako nešto moguće? Ipak nas, dragi bog, nije sasvim zaboravio, vikne starica. Čuješ li, Brigito, čuješ li? To je doista Čekić. Iziđi, Brigito, pa ako je to Čiča s planine, kaži mu, neka dođe na časak k meni da mu zahvalim. Brigita izađe. Čiča je baš svom snagom zabije u brvno nove klinove. Brigita mu pristupi i reče. Dobra večer, Čiča. Majka i ja želimo vam zahvaliti što nam hoćete pomoći, a majka bi vam se htjela posebno zahvaliti. Nitko nam to ne bi učinio, pa smo mislile... Ne pričaj toliko, prekine je starac. Dobro, ja znam što vi mislite o Čići s planine. Idi unutra, ja ću već vidjeti gdje treba što popraviti. Brigita odmah posluša, jer je govorio tako da mu se nisi mogao protiviti. Kuckao je i zakivao po čitavoj kućici. Popeo se zatim i na krov, zabijao dalje, sve dok nije zabio i posljednji čavao što ga je bio ponio. U međuvremenu se već spustio mrak, i tek što bijaše sišao i dovukao sa onice, izašla je Heidi iz kolibice, a djedju je odmah, baš kao i jučer, umotao u vreću i uzao za jednu ruku, dok je drugom vukao sa onice, jer je znao da bi s Heidi, kad bi sama na njima sjedila, pokrivač spuznuo i ona se smrznula. Tako prođe zima. U neveselu životu slijepe starice poslije dugih godina pojavila se radost i Danio je više ne bijaho onako dugi i mračni. Niti su nalikovali jedan drugom, jer je sad uvijek nešto očekivala. Već bi ranog jutra osluškivala ne li čula Hajdine korake, pa kad bi se ona najzad otvorila i male na ušla u sobu, radosno bi uzviknula. Hvala Bogu, evo je! Hajdi bi sjela u zanju pa veselo čeretala i pripovijedala o svemu što je znala, a starica se tako dobro osjećala da ne bi ni opazila kako je vrijeme brzo prolazi. Nijednom nije pitala, «Brigito, zar još nije prošao dan?» Kako je to prije često činila, već bi svaki put, kad bi Hajdi sa sobom zatvorila vrata, kazala, «Kako je dan kratak za ne, Brigito!» A Brigita bi odgovarala, da, zaista mi se čini da smo malo prije sklonili tanjure od ručka. Daj Bože da Malena uvijek bude zdrava, a Čića dobre volje, ponavljala bi starica. Ima li mala zdravu boju, Brigito? Zdrava je ko jabuka, redovito bi odgovarala Brigita. Hajdi je voljela baku i kad bi pomislila da baki nitko pa ni djed ne može povratiti vid, obuzela bi ju velika tuga. Starica bi joj tada govorila da od te nevolje najmanje trpi kad je ona kraj nje i zato joj je Hajdi sa onicama dolazila svakog lijepog zimskog dana. Ništa ne pitajući, djed bi svaki put ponio čekići drugi alat i mnoga je popodneva proveo obilazeći staričinu kolibu i popravljajući je. Sad noću ništa nije lupalo i kloparalo, a starica je govorila da odavno zimi nije tako dobro spavala i da dočići nikad neće zaboraviti.